Kako bi što bolje objasnili građanima što su to europski fondovi i kako ih koristiti, djelatnici Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije organiziraju radionice na kojima učestvuju i korisnici koji su već koristili ta sredstva i mogu prenijeti svoja iskustva. Mi smo se prijavili 2015. godine, sredstva, odnosno ugovore smo potpisali 2017. godine i u toku kroz narednih 12 mjeseci smo realizirali uspješno projekat. Znači, želim napomenuti da smo projekat vodili samostalno, od prijave sve do završne revizije nismo uzimali vanjske suradnike. Radilo se o nabavci IKT opreme, znači radilo se o hardveru, opreme za telekomunikacijske usluge i popratnom softverskim rješenjima. Pa bilo nam je, recimo, dinamično od početka, zato da smo se prvi puta s tim susreli, međutim, evo, uspješno smo proveli, tako da raduje mali tim ljudi na njemu, ali smo si dali truda i uspješno smo proveli. Planirate još koji projekat? Prijavili smo se prije nekih 30 dana, bio je ponovno otvoren projekat i predali smo prijavu, sad se čekaju rezultati navedenih prijava. Isto se radi o nabavi telekomunikacijske opreme, znači to je čime se bavi naša tvrtka, pružanje telekomunikacijskih usluga. Europski fondovi se mogu koristiti u raznim područjima i građanstvo treba uputiti gdje i kako se mogu ta sredstva povlačiti. Namjera ministarstva da jednostavno europske fondove koje koristimo po prvi put u ovako velikoj omotnici kao što je dakle od 2014. do 2020. da ih jednostavno približimo ljudima, da shvate da to nije ništa strašno komplicirano, da to nije ništa nedostižno, da su to dakle novci koji se dakle doista mogu dobiti neovisno da se radi o našem malom obrtniku, poljoprivredniku, poduzetniku ili je riječ o gradovima, općinama, županijama koji također mogu koristiti europske fondove. U javnosti je stvoren osjećaj da se fondovi Europske unije premalo koriste, iako je situacija potpuno drugačija. 1. siječnja 2017. kad je zapravo ova vlada krenula u ovaj mandat onako ozbiljno, bili na 9% ugovorenosti od ukupne alokacije od 10,7 milijardi eura, znači bili smo negdje manje od milijardu eura ugovorenosti. Dakle, 1.1.2018. smo bili na 35%, a danas smo na gotovo 60% ugovorenosti. Znači, to je 6,4 milijarde eura, gotovo taj iznos. Prema tome, vrlo velik iskorak, vrlo značajan napredak je postignut u ove dvije godine, a nemojmo zaboraviti da je Hrvatska najmlađa članica Europske unije, da je Hrvatska, dakle, po prvi put koristi ovako veliku omotnicu i da istovremeno i učimo, i sazrijevamo, i odrastemo u tom cijelom procesu i da se zapravo i dok ovo sad koristimo i povlačimo ta sredstva, pripremamo za ono što nas još čeka, nije ovo zadnja financijska perspektiva koju ćemo dobiti europske novce. Biće to i razdoblje poslije, Nadamo se da ćemo dakle, upravo tim europskim fondovima još se brže i kvalitetnije razvijati, da će nam biti veći gospodarski rast i da će se otvoriti puno novih radnih mjesta i da to je ono što Hrvatskoj treba. Znači, možemo očekivati zapravo da još ove dvije godine koliko preostaje, da će se iskoristiti sredstva. Teško je biti sad dakle vizionar, ali znači kraj za ugovaranje je dakle kraj 2020. godine. Znači to je dotacije projekti moraju ugovoriti, a njihova implementacija i provedba i isplate korisnicima je do kraja 2023. Prema tome nije to još ni blizu kraja. U Zaprešiću se provodi nekoliko projekata koji se financiraju iz fondova Europske unije. Valja jasno reći da je jedan mega projekat, a to je obnova hrvatske željeznice od Zapreša do Zaboka, vrijedna preko 600 milijuna. Iz EU fondova je 200 milijuna područje grada Zaprešića, a koja je ugovorila država i vlada, ali vrijedi spomenuti. Ono što je ugovor svih ugovora, gradsko komunalno poduzeće Vodovod i odvodnja, raspisuje natječaj za izgradnju kanalizacijske mreže koji je vrijedan 450 milijuna kuna za područje Zaprešićkog kraja, od čega je sam Zaprešić 220 milijuna kuna. Trenutno je naš projekat na ocjeni u Briselu, ali je prve preliminarne ocjene takove da se gotovo sa sigurnošću može reći da projekat ide ka dobrom rješenju i vlada je donijela uredbu kojim se i u momentu ocjene mogu krenuti raspisivati natječaj kako bi se dobilo na tempu. Dakle, Zaprešić kraj 500 milijuna kuna, grad Zaprešić 220 milijuna. Drugi ogromni kapitalni projekat jeste upravo obnova novih dvora u kojem se danas i mi nalazimo u Vršilnici, gdje smo europskim novcima isprojektirali kompletnu obnovu 7 objekata i perivoja. Vrijednost troškovnička je 150 milijuna kuna. Čekamo da se otvori kultura kao tema u 2019. koja je onda, usuđujem se reći, u našem programu sigurno program koji vjerujemo da će biti pozitivno ocijenjen.